Dobar večer, gospođe i gospari, uvaženi gosti. Zahvaljujem na vašem dolasku u galeriju Dulčić Masle Politika povodom predstavljanja pjesničko-grafičke mape o Maš Tonku Marojeviću. Srdačno pozdravljam akademika, istaknutog hrvatskog književnika, gospara Luka Paljetka, predsjednicu Upravnog vijeća Umjetničke galerije Dubrovnik, izvanrednu profesoricu, doktoricu znanosti, povjesničarku književnosti, gospođu Katiju Bakiju, gospara skladatelja Darka Matićevića, čija će skladba pratiti čitanje sonetnog vijenca. Pjesničko-grafička mapa omaž Tonku Marojeviću predstavlja vrijednu donaciju zbirke Biškupić, koja je u prošloj godini obilježila 50. obljetnicu postojanja. Mapa je tiskana u ediciji od 57 primjeraka, a nastala je u znak sjećanja i počasti istaknutom povjećaru umjetnosti, književniku, prevoditelju, likovnom kritičaru i suradniku Tonku Marojeviću. Grafičko-pjesnička mapa predstavljena je 2020. godine u Zagrebu u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici, te potom u Starom gradu na Hvaru, te Splitu i Brseću. Mapa započinje sonetnim vijencem čiji je autor akademik Luko Paljetak, koji je na taj način odao počast svom dragom prijatelju Tonku Marojeviću. Osim sonetnog vijenca, pjesničko-grafička mapa sadrži 33 grafička lista istaknutih hrvatskih autora, među kojima su i dubrovački umjetnici Josip Škel, Luša Peko, Josip Ivanović. Ovom vrijednom donacijom Umjetnička galerija Dubrovnik postala je bogatija za još jedno izdanje pjesničko-grafičke mape, te ovom prilikom zahvaljujemo zbirki Biškupić i njenom utemeljitelju, gospodinu Boži Biškupiću. Ne bi više duljio i prepustio bih riječ akademiku, gosparu Luku Paljetku. Prije nego počnem čitati ovo nekoliko uvodnih riječi koje neće biti duge, jer znam da ne treba u tom smislu puno govoriti. Naime, ovo sam napisao kao neku vrstu ljudske obaveze, ali i narudžbe. Naime, kada Tonka više nije bilo, nazvao me Biškupić i rekao nešto moramo učiniti za Tonka. Napiši nešto što god hoćeš. Stajao sam zaista, napisao sam odmah nekoliko članaka koji su izišli u Vijencu i drugdje, ali to su bili prigodni tekstovi koji nisu bili pogrešni, nikako. Ali činilo mi se da je to premalo za ono što je Tonko zapravo u cjelini bio. Sjetio sam se jedne obične činjenice koja je za njega bila važna. Tonko je bio ono što Slovenci zovu veliki hribolazec, dakle planinohodac, dakle ne planinar nego onaj koji voli hodati po planinama, a ne peti se na njih. I kao takav, naravno rano je došao u dodir s poezijom Franceta Prešerna i slovenskim jezikom uopće, koga nije baš znao dobro, ali ga je, družeći se sa mnom i sa Anoškom, sve više, kako bih rekao, usvajao. I onda sam pomislio, a bio je oduševljen upravo Prešernovim sonetnom vijencem, koji sam ja preveo, jer sam preveo cijelog Prešerna na hrvatski jezik, sve što je Prešern ikada napisao, uključujući i njemački, i sve što je ikada napisao. I onda sam rekao, idem napraviti nešto što bi njemu svakako bilo drago, a što će ga posjetiti već samim prvim stihom koji u izvorniku glasi poet tvoj nov Slovencem Venecuje. I na taj način sam otvorio sebi prostor tuge, prostor sjećanja, prostor prijateljstva i prostor nadoknadživanja nenadoknadivog gubitka.
tvoj tužni drug ti sada vijenac svije od suza što bez prestanka se cijede. Kaže se, žene plaču, muški nije plakati za nas, tvrdnje te ne vrijede. U gorak jamb se pretače bol sada po mjeri tvoga hoda ovim svijetom. Bez tebe, druže, sve manja nada da možemo se spasiti sonetom. Branit ćemo se stihom, kao mačem, svejedno. To i jest naš pravi govor, zaslužio si i peršin i lovor i slatku sol u kosi cvjetnih dama. Prihvati stog i vijenac spleten plačem, ovaj što od težine sav se slama. Ovaj što od težine sav se slama ponesi sad u postojbinu plavu, tražit ćemo te u njoj čim nam tama dopusti da na pognutu nam glavu oskudno jutro opet nebo stavi i da nas svjetlost ozbiljna obasja. Gladi je slijepo oko i u travi postaje školjka, dok kručina pasja rastapa otok od stakla i straha, jer tamo doći i otići nije nikada isto. Ostaje bez daha, čak ima estral, kada sunce bukne, crčeći kao crčak, dok ne pukne na istoj cesti, Tonko, kao prije. Na istoj cesti, Tonko, kao prije, susrećemo se opet mi puntari, korugva čuhta nam izbrisan još nije, krivovirni nam pravac onaj stari. Bile su mnogo noge, lijepe stvari ružne, a ružne lijepe. Putanje planeta romboidne, a ponekad i kružne, kao stol gdje se uvijek nađe feta pršuta i žmulu vina. Biti stranac ugodno nam je bilo u tom kraju, pogoditi bravu onda kad je tamo najgušća, spajat vidljivu domaju s nevidljivom i nogom pratit tanac kad rima je za rimom tekla sama. Kad rima je za rimom tekla sama kao za čašom čaša, dok smo pilja zbilja je jesmo, sva se panorama otvarala. Sve su ljepši bili skokovi uvis, visoki sopran promuklog grla. Neizvjesna vrata su nam otvarala se, opran bio je lažli novac zvijezda. Vata štitila sve rane kao magla. Branile su nas imenice zbirne. Prisvojila te bez pitanja nagla sebična ruka koja sve što dirne baca u čavle. Usta njena njema uvjerit nas ne mogu da te nema. Uvjerit nas ne mogu da te nema tu gdje sad jesi. To je samo ljuska, sasušen crčak što nas smrči drijema. Ti sada val si u nebu što pljuska amfibrahom u hridi tvoga škoja. Petru i tebi on je dom i dika i Hanibalu, a tu i gospoja Lorinčova je gracioza, slika ljepote koja uvijek je pokriće bila ti, kao motiv Genoveve i kao onaj s rogom čija žarka retorika nas zasipa dok sviće zora i nosi bez tebe nam dneve. Ma koliko se trude, to je varka. Ma koliko se trude, to je varka, da nećeš iza nekog ugla prići. Na nebu sad je svaka zvijezda marka na razglednici tvojoj, što će stići da znamo gdje si. A bit ćeš do kraja s nama, do zadnjeg stiha pjesme zadnje. Nevažno, ništa nije, sve nas spaja, sve naše tužne i sve nužne radnje. Bio si dječak, a djece se dive, crtežu svakom, šaraju
sve mogu, ljubav je za njih ponajbolja krema. Riječi su sada došle na kraj njive, idući tragom tvojih brzih nogu, a svaku od njih znao si po svema. Svaka je bila krijesnica i ovca i košuta, što u šumi nam sprema ležaj, a misli i na vuka lovca. Bježeći k tebi držao si vagu, u kojoj si i rođen kao spravu, za mjerenje dobrote i za vlagu u očima, i rosi i za travu u sastavima zida starog zdanja, ondje gdje car je sadio kupus, znajući da homo homini est lupus in fabula. Da bitku počne čarka, znao si uvijek neznanje od znanja razvojit, rasjeć. Ti si bio barka. Razdvojit, rasjeć. Ti si bio barka, znao si vjetar i da neka luka postoji i na brdu gdje se žarka u zoru javlja pčela kao ruka medena iznad našeg bučnog sača i da je sladak brodolom u moru beskrajnih ljudskih veza, da smo braća, da različito sanjamo u zoru, jednako posve primamo u zjene kosmati, a s manje vjere ali s više zanosno, da smo povorka što krene zajedno, zatim svatko sebi riše svoj obrik lađe, ona što zna brodit, ona će nas na otok k tebi vodit. Ona će nas na otok k tebi vodit, blažen je onaj kakvi god smo, grešne i bezgrešne, tu sebi ćemo rodit sebe, praveći kretnje čak i nama smiješne, misleći i o zločinu i kazni, jer stvari samo naslone se na nas, mi na njih, naši glagoli su razni i ono što je bilo jučer nismo danas, vječni je prezent bio tvoje vrijeme bez sata osim sunčanog, što reže sjenaga kao naranču, u njedra padajući ti koso kao sjeme, barka si bio kojoj dani bježe, eolski vjetar punit će ti jedra. Eolski vjetar punit će ti jedra bez prestanka na putu, sve do ruba pjesme u strahu, da će noć biti vedra, ali bez zvijezda, da na vrhu stuba knjižnice nema, da su knjige trava postala, da ih okom konja treba čitati, da je to jedina prava literatura, da se nebo s neba ne može vidjeti, da je zemlja žena od koje razvest nije se moguće, da peti padež može uvijek roditi strašnu blizinu. Klonimo se kuće, konobu štujimo, tu još od malena vino će nas opijati, srcu godit. Vjetar će nas opijat, srcu godit, svejedno, više nećemo ti i ja, i gospa Iva, i Ana Marija onako tonko, s beskrajem se srodit, ući ubrodit, plovit poput lapa i gvida, gospe Vane i s njom lađe, pa sjesti u hlad pod lozu gdje klapa ljuveno pjeva. Nema veće krađe od ovog razlog, neću nikad shvatit. Uzela nam je tebe neka nužda prijeka, bozima treba arbitr što pratit stvaranje vječno u vijeke će vijeka i drugog neće imati zadatka i pravedna će radost bit, a kratka. Pravedna će radost bit, a kratka stanka. Dok nove pjesme ne obeća sastanak u Samari. Neće gatka prestati kad se riješimo
još veća bit će nam drvlje i kamenje, ruši se sad sa zemlje u nebo, u gnjevu pravednom koji izgara u duši, u pepeo se pretvara, u pljevu, do opoziva vjetra koji hara između zvijezda, hladan kao smrznut samuraj. Zbog tebe se drznut još više, podić korugu i jedra razviti, svagda i svugdje, pa stara čudoredna pjesma čuće se svud štedra. Čudoredna će pjesma čuće se štedra zajedno s tugom, kad se uzdah sljubi s jezikom i s njim, kao među bedra kad uđe knjiga u kojoj se gubi značenje svake druge riječi. Tonko, nećemo znati bez tebe razlučiti lažne od onih još lažnijih. Zvonko, zvona je soba zvonika. Naučit, ne čuje ni onaj jecaj, treba čuti glasanje, one napukle i sitne žice. To ti si znao, zvona sada šuti. U stvari, tek sad kaže stvari bitne. Mrak kao paun stidi se svog zatka u noći što i gorka je i slatka. U noći što i gorka je i slatka, privlače nas raširene ruke, pitanje uvijek neželjeno glatka, galebu su nebesa i bez muke rješava on kvadraturu kruga. Nikica, Tonči, Jakša, sad je s tobom Arsen i Milan, a ja ću s juga kad dođe vrijeme pristići. S tjeskobom i obvezom, jer ništa drugo nije preostalo mi, druže, ove rime slažem i u njih tvoje časno ime unosim, kao što su nas gospari učili nekad. Pa zbog toga, stari tvoj tužni drug, ti sada vijenac vije. Tvoj tužni drug ti sada vijenac vije, ovaj što težine, sav se slama na istoj cesti, tonko kao prije, kad rima je za rimom tekla sama. Uvjerit nas ne mogu da te nemam, a koliko se trudi, to je varka, a svaku od njih znao si po svema razvojit, rasjeć, ti si bio barka. Ona će nas na otok k tebi voditi, eolski vjetar punit će jedra, vino će nas opijat, srcu godit i pravedna će radost bit, a kratka, čudoredna će pjesma čut se štedra u noći što i gorka je i slatka. U Dubrovniku 12. do 15. 7. 2020. Hvala. Svjedočili smo upravo jednom iznimnom emotivnom spomeniku, jednom spomenaru, prijatelju, sudrugu, pjesniku, književnom i likovnom kritičaru, esejistu, prevoditelju, kojeg s Lukom veže doista dugo prijateljstvo, dugo razdoblje zajedništva, više od pola stoljeća, 55 godina, prijateljstva, vremena u kojem su se njihove renesansne duše i energije prepoznale, jer su i Tonko Marojević i Luko Paljetak doista ljudi renesansne energije i širine, nezamjenjivi u hrvatskoj kulturi. I nije slučajno da su, družeći se u te 55 dugih godina, zajedno iznjedrili brojne vrijedne projekte, monografije, bibliografska izdanja, knjige, ali isto tako družili se i uz pršut, vino i sir, jer kako je upravo Luko, za kojeg znamo da je izvanredan interpretator svojih stihova, rekao u ovom sonetnom vijencu da rima za rimom teče sama kao za čašom čaša.
Ovdje je riječ o vrlo vrijednom izdanju Boža Biškupića bibliografskom, dakle grafičko-pjesničkoj mapi koja je tiskana u 57 primjeraka u povodu tužnom iznenadnog odlaska Tonka Marojevića, čije mjesto je doista ostalo prazno i dugo ćemo taj gubitak osjećati, koji je otišao jednog kolovoškog popodneva u starom gradu na otoku Hvaru. I Božo Biškupić okupio je 33 umjetnika i ravnatelj je na početku rekao gdje su i dubrovački autori Škerlj, Peko, Ivanović, ali i Matko Trebotić, Dimitrije Popović. Grafičku mapu čini 31 grafički list uz akvarel Dinka Trtovca i print fotografije Ivana Posavca. Sve to prati sonetni vijenac Tonkovog prijatelja Luka Paljetka. Sonetni vijenac koji, sonet je inače jedna vrlo zavodljiva, ali zahtjevna forma, strogo propisana, uređena. To je jedna književna građevina koja doista zahtjeva i kreaciju, i genijalnost, ali i majstorstvo u gradbi stihova. A to je sve ono što Luko Paljetak ima. Rekla bih da je ovaj sonetni vijenac koji ste upravo čuli, pokazuje sve one najbitnije odrednice poetskog govora Luka Paljetka, a to je u prvom redu verifikacijska virtuoznost, dakle majstorstvo u gradbi stihova, jedna lakoća i suverenost u objedinjavanju tradicije i modernosti, citatnost, intertekstualnost. Luko rado i s lakoćom razgovara sa svojim bliskima, dalekim prethodnicima. Razvidno je ovdje pozivanje na oproštaj znameniti Tina Ujevića. Kroz ove stihove, a govorimo o vijencu, zato što se u toj književnoj građevini sazdanoj od 14 stihova organiziranih u dvije katrene i dvije tercine, doista stihovi Luka Paljetka u kojima je sazdan Tonkov bogati život nižu kao niske bisera. Ti soneti teku i preljevaju se jedan u drugi, jer uvijek je prvi stih, odnosno posljednji stih soneta je prvi stih dalje soneta koji prethodi. Dakle, to je doista jedna prekrasna niska sjećanja, uspomena svega onoga što su oni zajedno prošli, a ponavljam i u čemu su doista zadužili hrvatsku kulturu. Tonko Marojević je bio, kako je za njega rekao Božo Biškupić, dobronamjerni znalac, dobronamjerni poznavatelj i književnosti i likovnog svijeta. I svi umjetnici koji su se odazvali su radili sa Tonkom Marojevićem, pripremao im je izložbe, pisao kritike, pripremao monografije, podržavao i mlade umjetnike i one već afirmirane. Tako da je doista ovo jedan intimni, poetski omaž, pravo sjećanje, pravi poetski spomenik Tonku Marojeviću u kojem je Luko Paljetak, samo kako on to zna i može, sazdao dakle pravi pjesnički spomenik svojim sonetima. Rekla bih na kraju da možemo biti sretni i ponosni što smo suvremenici i Tonka Marojevića, koji nas je neizmjerno zadužio, a i Luka Paljetka, čije dane evo s njim živimo i između ostalog i ovdje u Dubrovniku. Tako da, evo Luko, hvala za ovaj sonetni vijenac, hvala i svima vama. Sonetni vijenac, kao što ste čuli, je nevjerojatna građevina koju su u Italiju donijeli vrlo rano Normani dolje na Siciliju, u vrijeme kada su dolje imali kraljevstvo.
pa su donijeli taj način vjerujući da nitko neće biti u stanju više ništa tako napisati, ali pojavilo se u svijetu čitav niz takvih vijenaca, među kojima je li već glasoviti spomenuti Prešernov sonetni vijenac. On, osim što je takva građevina da svaki sonet, završni stih svakog soneta jest početni stih onoga koji slijedi, ali to nije sve. On sadrži i 15. takozvani magistralni sonet, majstorski sonet, dakle, koji se sastoji od prvih stihova svih soneta, koji opet moraju tvoriti također sonet kao takav. Ali i to nije sve. Taj završni majstorski sonet mora još imati i akrostih sa imenom onoga kome je sonetni vijenac posvećen, u ovom slučaju Tonku Marojeviću. Sve to ima i ovaj sonetni vijenac i nije mi bilo to teško napraviti u smislu formalnom. Najteže mi je to bilo napisati u ljudskom smislu. Među grafikama koje ćete ovdje vidjeti postoji nekoliko koje, osim onog tamo gdje je izravni portret Tonka Marojevića, ali postoji jedna koja je tu odmah na početku do onog prozora na kojemu je prikazana biblioteka. To je bio Tonko Marojević, hodajuća biblioteka. Jedan moj, ako smijem još minutu iskoristiti vašeg vremena, pa vam ispričati jednu anegdotu. Moj splitski izdavač, gospodin Bošković, ja imam doma veliku biblioteku, moje kući je otprilike 20 i nešto tisuća svezaka u kući. Pitao me, dobro, pa kako ti nađeš knjigu koja ti treba? Pa ja kažem, znam gdje je, odem tamo i nađem je. A on me onda vrlo ljudski i lijepo pitao, što ako je ne nađeš? Ako si je negdje drugi stavio, pa je nema na tom mjestu. Ja sam odgovorio, to je vrlo lako, ja nazovem Tonka i on sve zna. Hvala ti još jednom. Nažalost, više nemam koga u tom smislu nazvati, odnosno ta adresa nekako ne funkcionira, barem ne na ovaj naš... Marka nekako. Eto, oprostite što sam vam uzeo još malo vremena. Naravno, svega ovoga ne bi bilo bez one divne, jednostavne, vrlo gotovo satijevski, a vi znate ko je satij, jednostavne glazbe koja upravo podvlači, gotovo reklo bi se, na eolski način. Upotrebit ću oksimoronski izraz, tu melankoličnu radost ili sjetnu bukoliku ovoga teksta. Autor te glazbe je čovjek koji će se sada vama sam obratiti, predstaviti se i reći zašto i kako je to radio. Na Lukov poticaj napisao sam glazbu, zapravo razmišljao sam nekoliko dana kako to uobličiti. Od samog početka mi se nametnulo nešto komorno, dakle nešto minimalistički, bez puno zvuka, bez ikakve agresije. Ali zapravo u primisli cijelo vrijeme da moja glazba u nijednom trenutku ne naruši tijek Lukovih misli. Dakle, tijek prekrasnih stihova upućenih Tonku. S obzirom da sam zaista na neki način bio povlašten, jer sam imao čast gotovo 30 godina prijateljevati s dva korifeja hrvatske kulture. S Tonkom i Lukom i mnogo toga što sam naučio u životu. Iz područja književnosti, iz područja slikarstva, likovne umjetnosti, zahvaljujem Luku i Tonku. Hvala im na onim nezaboravnim druženjima, kako u Splitu, gdje živim i radim kao profesor glazbe, tako u mom rodnom Metkoviću, gdje su često dolazili, gdje smo se družili u Naroni, šetajući uz rijeku Riječicu Norin, posebno u Dubrovniku, gdje mi je Tonko u
jednom trenutku rekao kad smo šetali, Darko, pogledaj Dubrovnik, pogledaj ovu ljepotu, Dubrovnik je ljepši od Venecije. Moram vam reći, što bivam stariji, slažem se. Evo, Tonko nije volio Veneciju, da. I evo, za kraj, zaista sam sretan da sam imao čast i priliku, zapravo sretan sam da sam živio u ovo vrijeme, da sam svjedočio jednom trajnom, nepomućenom prijateljstvu dvojice velikana i da sam u svakom trenutku zaista bio spreman pomoći i zapravo s čašću služiti i jednoga i drugoga kao prijatelj. Hvala vam. Još jednom stvarno se želim zahvaliti svima vama na dolasku, na ovoj predivnoj večeri, punoj emocije. Mogu samo reći da ovakve stihove treba zaslužiti i sretni smo što ih možemo i doživjeti dok ih čita gospar Luko Paljetak. Gospar Luko, hvala.